mi znanstveni rad oduzima dosta vremena, uvijek uspijem naći vrijeme za druženje s prijateljima, pečenje kolača i pjevanje uz podne. U slobodno vrijeme volim se baviti sportom, volim voditi psa na planinarenje i volim čitati knjige. Iako znanstveni rad zahtijeva puno prekovremenih sati u laboratoriju, uspijevam naći vremena baviti se umjetničkom fotografijom, konkretno analognom fotografijom i grafičkim dizajnom. Pozdrav svima, ja sam Ana Novačić, radim kao asistentica u laboratoriju za biokemiju na Prehrambeno-biotehnološkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. U slobodno vrijeme koje mi ostane uz znanstveni rad kojim se bavim, volim provoditi u druženju sa prijateljima, sa dečkom, često i vježbam i nastojim otići na različita putovanja. Jedna mogućnost da u društvu osvijestimo važnost žena u znanosti, vrijednost, njihov doprinos i potrebu da zapravo ravnopravnost i u znanosti, ali i u svim drugim područjima postane nešto što se u našem društvu podrazumijeva. Žene u znanosti. U današnjem svijetu je estrada, spektakl, brzi uspjeh. Postojanje ovako mladih, izvrsnih žena koje su spremne tako raditi je zapravo zadivljujuće. Ovim programom mlade hrvatske znanstvenice postaju dio jedne globalne znanstvene zajednice. I to je ono što nas u L'Orealu Adria Balkan čini izuzetno ponosno. Poticaj našim mladim znanstvenicima da budu dio jedne globalne mreže kakva je UNESCO.